Prije svega zbog njih smo to i uradili, najprije zbog vjernika koji nisu imali adekvatne uslove za svoje vjerske obrede, ali i zbog drugih ljudi koji ovdje provode vrijeme. Svaka česma je znak nekog života i nekog prosperiteta, voda, znamo koliko nam znači život, tako da ovo možda financijski mali projekat negdje oko 50.000, ali smo jedan značajan spomenik kulture u potpunili jednim sadržajem. Ovdje je bilo ruglo, bio je nelegalni parking, ovaj zid je bio išaran grafitima, sad imamo jedno pristojno mjesto u ovom dijelu grada. Madrid je naša, kako bi rekao, miljenica džamija na području općini centar, ona je zaštićen spomenik kulture, tako da smo danas baš ponosni da smo ovo uradili, ovo zajednički projekat i vijećnika, kolekta Kapo je prije 2-3 godine dala inicijativu, malo je duže trajalo dok smo sve dozvole dobile, ali evo, sve što se počne to i završi se, zahvaljujem se i Ahmed Efendi, našem prijatelju koji nam je ovdje pomogao, tako da jedan zajednički mali projekat na koji smo sigurno se svi.